kolika je ukupna šteta koju je pretrpjela Hrvatska zbog blagodatne korupcijske klime koju je osigurala stranka i vlada koje ste vi posljednjih godinu dana na čelu. Šteti Hrvatskoj nanose oni koji se svim silama trude da poglavlje 23 ne zatvorimo i da u borbi protiv korupcije nemamo rezultata. Čini mi se da vama nije jasno da bi se zatvorilo poglavlje 23 pravosuđe, bit će prije toga potrebno zatvoriti pola vaše vlade. Ja vas molim da se suzdržimo od ovakvih izjava, uvrijeđanja i etiketiranja, jer Sabor, kao što rekoh, nije sudnica.